policija kao važan dionik u radu županijskih povjerenstava za ravnopravnost spolova, posebice u području prevencije nasilja prema ženama. Uloga policije u radu županijskih povjerenstava za ravnopravnost spolova je značajna, rekla bih neophodna, i kroz statistiku policije vezano za trend kriminaliteta, počinitelja, žrtava, oštećenih osoba, preventivnih mehanizama je iznimno važno za jednu lokalnu zajednicu. Županijska povjerenstva pokrivaju niz tema kroz svoje redovne sjednice ili kroz okrugle stolove ili tematske rasprave. Moram reći da najčešće se bave pitanjima nasilja u obitelji, partnerskog nasilja i nasilja prema ženama. Međutim, otvoreni su i prema drugim temama kao što je danas položaj žena u politici, ekonomsko odlučivanje, tematika vezano za prisutnost žena u medijima, žene u ruralnim područjima, žene s invaliditetom, dakle sa niz specifikuma koji su specifični ili bih rekla osjetljivi za pojedinu županiju. Svako županijsko povjerenstvo ima ili kao stalne ili kao vanjske članove predstavnike policije i centara za socijalnu skrb, jer sve što se događa i dinamika bilo kakvog trenda kriminaliteta, posebice ovog rodno senzitivnog kojim se mi bavimo, je uvijek upućeno na tijela koja se bave i statistikom i analizom i tako dalje. Tu je iznimno promptna policija. A kako u praksi funkcionira jedno od takvih povjerenstava? Pogledajmo. Za ovu današnju sjednicu predložen dnevni red, to je prezentacija preventivnog projekta Lili i smjernice za prevenciju nasilja nad ženama. Osim osnaživanja povjerenstva županijskog za ravnopravnost spolova, stavljanje u funkciju vijeća za prevenciju kriminaliteta, kada je riječ o projektu Lili, cilj je i staviti u punu funkciju županijske timove za sprječavanje i borbu protiv nasilja nad ženama. Neki od vas, osim što su članovi povjerenstva županijskog za ravnopravnost spolova, ujedno su i članovi županijskog tima za sprječavanje i borbu protiv nasilja nad ženama, upravo s ciljem ne nekakvog deklaratornog djelovanja, nego s ciljem iznalaženja zaista konkretnih rješenja, pa u konačnici i određenih istraživanja koji bi doprinijeli da nasilja bude manje. Tu svakako treba uključiti organizacije civilnog društva koje državnim institucijama zasigurno kao i mediji su dobar korektiv i dobra smjernica u samom daljnjem radu. Hvala i vama. Otvaram diskusiju. Na neki način treba probuditi u ljudima tu svijest da ne ostanemo slijepi kod svojih očiju i nijemi kod usta. Da ako vidimo ili nasudimo nasilje, da to nekako, da to izađe iz tog začaranog kruga. To je problem, jer u našoj ljudskoj prirodi je ne miješati se u tuđe živote. Međutim, ne miješanje u tuđe živote je, ja bih rekla, na jednoj određenoj razini nedostatak odgovornosti. Treba razlikovati miješanje u tuđe živote na razini uplitanja u ono što je intimna stvar čovjeka, a razlikovati razinu kada su ljudski životi ugroženi. Mišljenja sam također da edukacija kroz škole, ja sam inače koordinatorica za ravnopravnost spolova ispred Ureda državne uprave, i mislim da znači na svim razinama moramo se truditi prezentirati problem, a po pitanju škola također mislim da je to izuzetno bitno jer mlade osobe na najbolji mogući način upijaju informacije
mogu ju prenijeti i u same sebe ugraditi u fazi formiranja i u osnovnim školama, u srednjima apsolutno da, pa i na fakultetima svakako, iako tad već imamo gotove formirane ljude sa formiranim karakterima koji evo mogu biti različiti. Govorim ispred Udruge BaBe, odnosno Sigurne kuće Vukovarsko-srijemske županije, govorim kao članica ovoga povjerenstva, govorim kao voditeljica županijskog tima. Ja kroz ovih 11-12 godina koliko radim, vrlo često čak više energije potrošim objašnjavajući ljudima zašto žena ostaje dugo godina u zlostavljačkoj obitelji. I često se opet događa da neka osoba ne razumije protiv svega ovoga dok se netko njen blizak ili njegov blizak ne nađe u takvoj ili sličnoj situaciji. Tek tada u stvari promijenimo film, način razmišljanja. Tako da ova u stvari medijska kampanja i utjecanje, to je sad taj drugi opet vrlo važan sektor koji ste pokrili, medijska kampanja i podizanje svijesti o ovom problemu je isto od iznimne važnosti. Taj dio ne dolazi do ljudi koji imaju odluke moć da odlučuju. To smatram da je najbitnije kroz samo pitanje ravnopravnosti spolova, to je naš svakodnevni život. Mislim, za svako od nas apsolutno svaki dan ima neku situaciju gdje se susreće s nekom neravnopravnosti, nebitno tko je u pitanju. Pa evo je upravo i kroz tu našu skupštinu, recimo budući da sam sudionik nje, često sam vidjela da recimo muške kolege izuzetno nisu strpljivi kad žena govori za govornicom, znači što je jedan problem, to je jedan vid diskriminacije, nepoštovanja, rodne netolerancije, što evo ja kao vijećnica apsolutno i kao netko ko sudjeluje u mojoj koordinaciji ravnopravnosti spolova, mislim da se trebamo uzeti za pravo i to reći na skupštini, znači kao dio jedne diskusije, nebitno koja točka je pitanja. Slušam ovo sve što pričate, ima primjera, ali kad dođeš pomoć, sve to dođeš do zida. Svaka životna dob nosi sa sobom neke izazove. Mi imamo stranaka i mladi koji tek počinju svoj život, imamo i stari koji su na kraju priče, pa su više, kako mi je jedna gospođa rekla, ali shvatite kako je život težak i nemaju novaca, mi grijemo samo jednu sobu i nažalost cijelu zimu provedemo u jednoj prostoriji. Naravno da je takva situacija potencijalan uz sve ostale faktore izvor nasilja u obitelji. Ono što mi je također značajno, u ovom proteklom razdoblju imali smo situaciju jednog pokušaja ubojstva žene nad mužem i 2 slučaja prijetnje. Isto imate situaciju gdje u tim predmetima muškarci se povlače, da li zbog srama, male sredine, koliko je takvih slučajeva koji oni uopće ne prijave. A kada dođu do suda, uglavnom koriste blagodatne svjedočenja i postupak na neki način tu staje. Dakle, potrebno je raditi i sa muškarcima. Nasilje nije samo nešto što se događa gdje su muškarci počinitelji nad ženama. Znači, što više se radi na prevenciji, manje posla za ovo drugo naše povjerenstvo, znači za koordinaciju za ljudska prava, nema onda puno slučajeva za rješavanje. Znači, što više raditi na prevenciji. Oni tečajevi samoobrane. Da, su se nekako zatvoreni, žene muškarci ne bitno, ali možda kad bi to bilo kao neki vid prevencije u biti, zanimalo možda žene da se potaknu upravo aktivirati, znači, i ono, da, ajde idem probat, pa čisto ono, to bi baš onako zazvonilo da baš bi onako to moglo onako ženama biti aktualno. Možda kao prijedlog, Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska obrtnička komora sad već ima jako dobru mrežu povezanosti svojih članova i tu je jako se na brzi i lak način, pa da 2% ove godine educiramo, znači tih poslodavaca koji imaju veći broj zaposlenih, koji imaju znači i mogućnost prezentacije, oni moraju imati nekakvu koordinaciju sa tolikim brojem zaposlenih, pa makar prvo sa poslovođama pa da spuštaju na nižu razinu. Dakle, to je jedna stvar. I druga stvar, kako se privatno bavimo upravljanjem višestambenim zgradama, ovi leci bi bili izuzetno korisni višestambenim zgradama. Dakle, nam se događa da susjed ne pozna susjeda ako čuje nekakvu vrisku i ne znam ja da neće
ali samo toliko da se razvije ta svijest, da brinemo jedni od drugima, da se ne dogodi da čovjek mrtav 2 dana u stanu, da niko nije reagirao. Ovo je dobar prijedlog po zgradama, po kućama, ovako nešto da se isto podijeli. I naravno, sve ideje, kao i ovo samoodbrana, tečajevi, ono što sam ja spomenuo, možemo kroz projekte, znači to može biti jedan dobar projekt. Zašto? Mama stalno tužna plaće. Zašto? Uvijek slabiji se tlače. Zašto? Štite zlostavljače. Zašto? Kada tuga više staće. Zašto? Tata toliko pije. Zašto? Strah modrice krije. Zašto? Ljubav nas ne grije. Zašto? Više nije kao prije.